Poštovani i dragi slušatelji Radio Postaje Mir Međugorje, hvaljen Isus i Marija. Svima vama i ovog puta na početku emisije Agape u programu Radio Postaje Mir Međugorje upućujem dobrodošlicu i iskren pozdrav. Lijepo je opet biti u ovom radijskom zajedništvu. Ovoga puta imat ćemo jedno predivno svjedočanstvo. Svjedočanstvo čovjeka koji je prošao vlastitu životnu kalvariju, suočavanje s realnošću i svoga života, ali i u okruženju u kojem se našao. Haški optuženik Dario Kordić, koji je odslužio pritvor, potom i zatvor u Hagu te u Gracu u Austriji, danas je na slobodi. Osjetio je milost i radost Gospodinovu u najtežim izazovima, rekao bih, mukama na križu svoga vlastitog života. Danas samo priča o ljubavi, o susretu sa živim Bogom, o širenju radosti, ljubavi, pomirenja i praštanja. On je na poziv otaca Karmelićana svjedočio u crkvi Gospe Remetske u Zagrebu. Zahvaljujući našim prijateljima ove emisije, moći ćemo vam prenijeti to uistinu nadahnjujuće svjedočanstvo. Neće vas ostaviti ravnodušnima, budite u to uvjereni. Zato vam želimo poručiti da iščitavate i svoj život, svatko od nas svoj, jer često se žalimo na nevolje i izazove. A kad čujemo čovjeka koji je prošao toliku patnju, a osjeća radost i mir, onda nam se zapitati jesu li stvarno naše muke realne ili smo se udaljili od vrela života, radosti i smisla. Nakon svjedočanstva Darija Kordića čućemo i kratke riječi njegove supruge Venere, koja je također prolazile muke sa svojim sakramentalno vjenčanim mužem i djecom. Ostanite uz nas i neka vam bude uistinu ovo slušanje u ovom korizmenom vremenu poticaj na još jedno duboko promišljanje vlastitoga života i naših očekivanja od tog života. Slušamo Darija Kordića. Hvaljen Isus i Marija, najljubljenije moje sestre i braćo u Kristu i hrvatskome rodu. Evo prije nego po Božjoj ljubavi kažemo svjedočanstvo o tome kolika velika djela je svesilni učinio u našim životima, pomolimo se za nekoliko nakana. U godini smo posvećenoga života. U godini kada su naša srca posebno uz redovnice, redovnice i redovnike, uz bogoslove, uz buduće svećenike i časne sestre, uz one koji to jesu. Hrvatskome narodu treba časnih sestara, treba svećenika, treba redovnica i redovnika, trebaju nam pluća, treba nam hrvatsko srce koje će moliti za duhovnu obnovu našega najljubljenega hrvatskoga naroda. Pa evo neka ta prva nakana bude upravo za te posvećene osobe posvećenog života. Druga, u ovoj godini naša su iščekivanja da bude proglašen svetim naš blaženi Alojzije Stepinac. Evo ja sam u pripremi ovih nekoliko dana kada smo morali ležati ja i supruga 8 dana, jutro sam prvi put ustao posle gripe i upale sinusa, čitao o Remetama i vidio da je upravo blaženi Alojzije pozvao Karmeličane ovdje gdje se sada nalazimo kod naše Gospe Remetske i evo da nam Bog usliši te molitve, da on koji je bio uzor i jeste našem hrvatskom najljubljenijem narodu, a i meni kao uzniku, bude ove godine proglašen na čast oltara kao sveti. I ona nakana koja sigurno svakome od nas u srcu za duhovnu obnovu koja nam je toliko potrebna našem hrvatskom narodu. Evo iskoračili smo malo, mali iskorak smo napravili, ali koliko treba duhovne obnove, koliko nam treba molitve, koliko pročišćenja, koliko življenja korizme da bi hrvatski narod
bio na Kristovome putu. Dio nas jeste, ali mnogi nisu. Pa evo, izmolimo jednu malu molitvu. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada, i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Svemogući Bože, zahvaljujemo ti na svim darovima, na obilju milosrđa koje izlivaš na naš najljubljeni hrvatski narod, i molimo te samo da budemo na tvome, na Kristovome putu. Bogu hvala i slava. Uz nadahnutu Božju riječ, koju je dragi župnik, otac Antonio, kojeg sam samo telefonski čuo nekoliko puta u pripravi ovoga svjedočanstva čudesnih Božjih zahvata koji je svemogući Bog napravio u našoj obitelji, evo, neizmjerno smo Bogu zahvalni da večeras prvi put možemo zajedno, supruga i ja, moja najljubljenija Venera i ja, svjedočiti o tome koliko uistinu velikih djela je učinio svesilni, učinio svevišnji Bog i kako je sveto ime njegovo. Kada mi ne bi progovorili, kamen bi progovorio, toliko je toga se događalo, toliko milosti se izljevalo u sve te godine, da je to nemoguće samo izreći, samo nabrojati, ali evo, na tragu ovoga što je župnik po Božjoj riječi rekao, što nas može razdijeliti od Božje ljubavi, sveti Pavao kliče, ne može nas razdvojiti ništa, ne može nas ni mač, ni pogibao, ni nevolja. Evo, upravo ovo je korizmi, ta misao, križ doživljavam kao ljubav. On je nešto koje simbolizira prije svega ljubav. Evo, ja sam u tom križu spoznao to ime Božje ljubavi. Upravo kada izreknete križ, pomislite na Božju ljubav, kako se izljeva. Evo, zato sam postao zaljubljen u križ. I kada bi pitali mene koji mi je dan najljepši, zašto sam najviše vezan, svatko bi išao prije svega ka uskrsnuću, ka nedjelji, ali meni je petak čudesno lijep, ja sam u njega zaljubljen. Ja sam u njega zaljubljen jer mi je Krist dao tu milost, da sam mogao to spoznati. Evo, vidite, večeras smo u ovom svetištu Gospe Remetske. Kako smo, moja obitelj i ja, kako smo došli do Krista? Došli smo preko njegove majke, preko nebeske majke naše blažene djevice Marije. Evo, upravo uz krunicu koja je sa mnom ovdje, koja je bila od prvoga dana uzništva kada sam došao sa mnom, po toj krunici, po molitvi blaženoj djevici Mariji, dolazili smo Kristu. Dolazili smo Kristu, nisam to ni znao. Naslučivao sam, nisam možda ni naslučivao. Kada sam došao 6.10.1997. godine u uzništvo, došao sam iz jednoga vremena koje je prethodilo, koje je bilo vrijeme suza, krvi, vremena Domovinskog rata. Moja obitelj je cijelo vrijeme Domovinskog rata provela u dolini suza, u najljepšoj hrvatskoj grudi, onoj gdje smo i obnikli, našoj u središnjoj Bosni, u Lašanskoj dolini. To je dolina
toliko lijepa, ali toliko natopljena krvlju hrvatskih mučenika, koja je svo to vrijeme Domovinskog rata krvarila, krvarila, krvarila. I evo, nakon tih tisuća doista svakog života, svakog potresnog događaja koji se događa u tim vremenima Domovinskog rata, u kojima je bilo situacija u kojoj ma ste na djelu vidjeli da samo ruka Božja je ostavila naš ljubljeni hrvatski narod na tome prostoru, gdje ja koji sam bio tada smatrao da sam nekakav vjernik, tek poslije doživjevši čudesne milosne trenutke, vidio sam da i u tim trenucima ništa, bio sam slijep. Sjećam se, to su bili proplamsaji, samo u trenucima kada je bilo teško, kada je bilo najkritičnije situacije, sjećam se samo jedne, evo jednu ću vam samo ispričati, bilo je to za Svetog Antu 1993. godine. Situacija se lomila, pao je travnik, bolnica u Novoj Biloj u kojoj su smješteni bili naši ranjenici se ljuljala, pitanje je bilo iseljavanja ili ne, nema pričuvnih crta, to je znači zadnja crta obrane, pitanje je bilo ljulja se i ostali u tom danu. Sjećam se dobro da sam tada ponajviše zavapio Svetome Anti Padovanskom, koji ima svoje svetište u Busovači. To je bio vapaj do boli, vapaj do neba, preko Svetoga Ante do Gospodina. Sjećam se tada, rekao sam: Sveti Ante, samo sada možeš ovim zagovorom svojim ovo ovdje zadržati, jer se kao kula od karata počelo tada ljuljati, bez obzira na hrabrost hrvatskih branitelja koji su to tako ustrajno branili, davali svoje živote, ali u tom danu tri puta se gubila, tri puta se vraćala crta jedna koja je bila ključna. I uistinu dogodilo se čudo. Vratila se ta crta, zavjet onaj koji sam izrekao tada Svetom Anti 1993. ispunio sam 1994. godine u tišini, u ranim noćnim ili jutarnjim satima uz crkvu Svetog Ante Padovanskoga. A evo, Bogu dragom hvala, neki 20-ak godina poslije, upravo prošle godine, kada sam Božjom milošću dotaknuo sveto hrvatsko tlo i kip Svetog Ante je stigao u Busovaču, što je u našim srcima potajice bilo kao jedan zavjet, ali nikada nije javno bio izrečen, ali smo ga nosili. I evo, Božjom milošću na godinu dana prije toga sve se Božjom milošću dogodilo i kip Svetog Ante je ugledao svjetlo dana i on je danas u Busovačkoj crkvi, odnosno čeka da bude uređeno i svetište u krugu crkve Svetoga Ante. Evo, kažem, po blaženoj djevici Mariji došli smo do Isusa. Došli smo do Isusa. Jedna od onih najvjernijih odjetnica Hrvatske kojoj sam se molio više godina bila je i Remetska Gospa. Ovo je prvi put da sam ja ovdje u ovoj crkvi. Prelijepoj, nisam nikada bio. Nikada nisam bio. Ja sam imao tu sliku malenu Remetske Gospe sa Isusom. Ona je bila na mom stoliću i uz molitvu gospi Bisličkoj, gospi Međugorskoj, svim našim gospama, Sinjskoj, i gospa Remetska je bila jedna od onih koje sam se molio. I evo vidite, upravo na poziv braće Karmeličana, moja supruga i ja smo večeras ovdje, a da nam je netko pričao prije nekih 10-15 godina da će se to dogoditi, mi mu ne bi ne vjerovali, nego bi ga ismijali, da ne govorimo prije 20 godina. A kada je prije 7 godina, 2008. Božja riječ bila u kojoj nam je rečeno da će moja supruga i ja, da ćemo ići po crkvama i svjedočiti, pa i tada sam se nasmijao. To je bilo 2008. godine, a evo sada je 2019.
2015. godina. Kako je Bogu sve moguće? Kada sam došao iz tog vremena Domovinskog rata, iz jedne uistinu čiste situacije u središnjoj Bosni u kojoj su Hrvati se samo branili, hrvatski branitelji, i uistinu bila je to jedna dolina suza, nakon toga za odmazdu od svjetskih moćnika slijedila jedna optužnica međunarodne zajednice prema narodu hrvatskome koji je najviše stradao na tom prostoru. Za one koji manje poznaju, činjenice su činjenice. Može nekoga netko voliti ili ne voliti, ali je stvarno stanje tako da je Hrvata u središnjoj Bosni 4 puta više stradalo nego muslimana s kojima smo u najvećem dijelu i sa njihovim postrojbama ratovali, od kojih su većim dijelom bile i muđahedinske i postrojbe koje su bile sa strane. Međutim, to su činjenice koje su takve kakve jesu. Znači, 4 puta više stradalih Hrvata, 4 puta više uništenih kuća, 4 puta više protjeranih ljudi. I što se događa? Optužuju se Hrvati i jedna velika skupina Hrvata kreće put Haga, a među njima i ja. Tada nisam još u vjeri ni blizu dotaknut Božjom rukom i ja sam tada više u moralnom smislu izrekao jednu zahvalu i rekao, ako se već ta čaša žući morala popiti, onda bih bio tužan kada bih na televiziji gledao ljude s kojima sam bio, hrvatske branitelje ili političare koji su bili zajedno sa mnom, koji su krenuli put Haga, koji isto tako nisu bili krivi, a da mene tu nije bilo, ja bih bio sigurno tužan i bio sam u sebi, u moralnom smislu, zadovoljan što se to dogodilo. Međutim, kada sam došao, prvo što sam učinio, uzeo sam krunicu. Nisam je često, u obitelji smo molili, supruga, djeca i ja, međutim, mene je najmanje bilo u domu, pa su oni uglavnom to činili bez mene. Ali kada sam došao u uzništvo, uzeo sam krunicu i svakog dana počeo sam moliti. Nije bilo preskakanja molitve, molio sam ustrajno, iz dana u dan. Nisam previše uvijek razumijevao, niti nekakva velika očekivanja imao, međutim, dan za danom je išao. I što se događalo? Približavalo se moje početak moga suđenja i tada 12. travnja 1999. godine događa se nešto što obilježava moj život, obilježava život moje obitelji, događa se prvi susret sa živim Bogom. I od tog dana ja počinjem gledati život, ono kao što je župnik danas rekao, po Božjim mjerilima. Nešto sam ja tako želio, nego što mi je dao svemogući Bog gledati život Božjim očima. A to je nešto prelijepo bilo. U tri sata noću, sutra sam 12. trebao izaći prvi put u sudnicu da kažu što imaju protiv mene, da iznesu sve optužbe, što će činiti u sudskom procesu. I u 3 sata budim se i doživljavam taj susret. Susret je bio prelijep. U ljudskom smislu se on ne može, niti ga ja želim pokušati opisati. Ali dogodilo se nešto slično onomu što je Sveti Pavao doživio pred Damaskom. Svjetlo je bilo toliko jako, toliko je bilo nevjerojatno da u tim trenucima tolika milina nije bilo onoga, da kažem, bilo čega straha, nego je odmah počela milina, osjećaj miline da se događa nešto prelijepo. Samo sam u sebi počeo Bogu zahvaljivati, slaviti. U tom trenutku sam, uz to svjetlo koje sam vidio sam prvi put nekoga iz naše obitelji koji je bio u svećeničkim haljinama. Ja nisam tada ni razumio zašto sam to vidio, niti sam znao, ali prvi put je tada posijano u našoj obitelji sjeme duhovnog poziva. Ja toga nisam bio ni svjestan. To je bilo tu prvu noć 12.4.1999. godine. Ja sam jedva čekao jutro u 7 sati. Moja supruga Venera je tada došla u sudnicu pratiti
prvi dan suđenja, nismo se vidjeli, ali smo se ujutru u 7 sati čuli, ja sam je nazvao, sjećam se da sam kliktao, toliko mi je živ taj razgovor telefonski, iz hodnika sam sa tog službenog telefona je nazvao i rekao što sam doživio tu noć, da sam doživio susret sa živim Bogom, da mi je Bog se obratio sa riječima, ne boj se, s tobom sam uvijek i u svemu, da će Bog voditi moju parnicu, da se prepuštam kao dijete u Božje ruke i toliko sam kao leptirić bio, kliktao sam i rekao sam nek čine što žele, ja znam da će Bog se voditi i bit će po Božjem. Uistinu od tog prvog jutra prepustio sam se u Božje ruke. Nije išlo tako lako. To je u prvom danu bilo tako. Međutim, mi smo ljudi od krvi i od mesa i ja sam činio sve po ljudski, opet da sa svojim odvjetničkim timom uradimo sve najbolje što mi možemo učiniti, bez obzira što sam znao, što je u mome srcu stajalo to, Bog to vodi, ali nisam prepuštao ni onu zemaljskom smislu, jer sam po prirodi bio čovjek koji se bori i činili smo što smo mogli, odvjetnički tim i ja. Supruga je i obitelj su počeli dolaziti već od početka i evo sa tim ulaskom u tu ljepotu molitve, sa krunicom počeli su i naši molitveni susreti. Supruga i ja smo i djeca, a ponajviše supruga i ja, molili kada bi došla u posjet. Čitali smo Sveto pismo. To su bili tako prelijepi trenuci, a posebno sam Bogu bio neizmjerno zahvalan što je i moja supruga u prilično sličnim vremenskim odrednicama počela uranjati u dubinu Božje ljubavi, opet Božjom milošću. To je bio jedan veliki dar, jer kako bi bilo da samo ja razmišljam o Bogu, pričam o Bogu, govorim o Kristu, a da supruga to isto ne čini. Ona je još više kliktala, ona je još više govorila o Bogu, išla je na duhovne obnove, počele su tada, bile duhovne obnove od Međugorja, oca Jamesa i mnoge druge, sjećam se više tih vremena, 99. i mnogih drugih godina. I evo, išao je život polako. Što se događalo? Događalo se to da je Bog imao plan. Imao je plan dobra sa našom obitelji. Mi to nismo prepoznavali, nismo sve znali. Sa određene distance čovjek dobija neke odgovore, a neke ne mora nikad ni dobiti. Ali vidjeli smo da u tim trenucima, to sam se uvjerio, dotičući i razgovarajući s Kristom u tim uzama u kojima sam bio. U prvih 8 godina i 8 mjeseci i 8 dana proveo sam u samici. To je bio organizacija tog sustava u Hagu. Poslije kada sam prešao u Graz, o tome ću vam nekoliko riječi reći, prešao sam u druge uvjete. Prešao sam u jedan strogi zatvor u kojeg sam od prvog dana bio u jednoj velikoj sobi, osmerokrevetnoj, i svih 8 godina austrijskog dijela zatvora sam proveo sa još 7 zatvorenika u sobi, zatvoren od vremena kada te zaključaju, kad završe tvoje radne aktivnosti, do sutra do 7 sati kad te opet otključaju. To su bile opet potpuno druge okolnosti. Imao sam u prvome dijelu jedan mir, uistinu, sa Kristom, razgovore, meditaciju, kontemplaciju, šetnju po sobi sa krunicom od prozora do vrata. Koliko puta tih 4 metra sam prošao od prozora do vrata, od vrata do prozora, moleći krunicu, razgovarajući s Bogom. To je bilo jedno prelijepo razdoblje u kojem sam imao neizmjeran privilegij razgovarati sa našim gospodinom. Evo mi smo ovdje, korizma je, susret sa gospodinom. Taj privilegij imati kada se molite, kada osjećate da možete dotaknuti Kristovu nazočnost, to je nešto prelijepo. Ali Bog je znao sve. I on je znao da sam ja nedonošćen, da sam ja tek pomalo još nisam ni prohodao. I Bog mi je u tih prvih nekoliko godina kao malenoj bebici, kao nedonošćetu, hranio me sa onim mlijekom majčinim. Sa mlijekom majčinim da bih stao na noge. I evo u tih prvih nekoliko godina doživljavali su se ti čudesni, milosni susreti sa živim Bogom. Bilo ih je nekoliko. Poštovani slušatelji, ovo je program Radio Postaje Mir Međugorje,
emisija Agape je u tijeku, slušamo svjedočanstvo Darija Kordića, koji je prošao pritvor i zatvor u Hagu, potom u Gracu u Austriji. Svjedoči sada svoje iskustvo nadasve vjeru, ljubav i plemenitost. Govorio je ovo u crkvi Gospe Remetske u Zagrebu. Dario je imao i određena iskustva koja su ipak neobična. Poslušajmo dalje što nam je govorio u svom svjedočanstvu. Evo, nakon ovoga koji je bio 99. drugi susret se dogodio, opet je bio travanj, bila je preduskrsnu noć. Sjećam se kao danas, to je bilo 15. na 16. travnja 2001. godine. Tih nekoliko mjeseci ili pola godine, godinu unatrag, više sam proboravio sa jednom knjigom posebnom oca Gobija, Svećenički Marijanski pokret. To su bile poruke predivne koje sam iščitavao po 10-15 puta svaku, u kojem je Blažena Djevica Marija davala odgovore. U istinu me dovodila do svoga najljubljenijega sina. I evo tada su bili i zadnji mjeseci prvostupanjskog tog postupka, slijedile su završne riječi, a u tim mjesecima događalo se mnogo toga. Jedan događaj vam ipak moram istaknuti. U toj godini, krajem 2000. godine, nakon supruginog odlaska u Međugorje, mi smo bili zajedno i željeli smo da supruga zatrudni i da dobijemo još jedno dijete. To je bila 2000. godina. I uistinu to se dogodilo. Radosti nam nije bilo kraja. Negdje u 12. mjesecu supruga je bila već 5 mjeseci skoro trudna. Primicao se Božić 2000. godine, a ja sam 17. imao završne riječi. Venera je došla tada na te završne riječi. Sjećam se s bratom, došli su autom, vratila se i došao je Božić. Ja zovem to jutro doma. Bila je moja pokojna punica doma i ona diže slušalicu i kaže, na Božićno jutro, kada sam očekivao radost, kliktao već pomalo u onome duhu o kojem sam govorio, već pomalo staješ na noge, već pomalo osjećaš da si ovaj, u posebnome zanosu, kada mi punica kaže, Venera je otišla u bolnicu, rodila je mrtvo dijete. To je bilo Božićno jutro. U tom trenutku okreće mi se svijet, ruši mi se. Evo, koliko malo treba da čovjek posumnja, koliko malo treba da ono sve što si bio u zanosu, što si kliktao, što si Boga slavio, što si govorio, o Bože, kako mi je lijepo, kako je prelijepo, da sve u tom trenutku čovjek ne zaboravi, nego da dobije gorčinu u srcu. Ja sam mjesec dana, sjećam se dobro, svaki dan, krunicu nisam pustio iz ruku. Nisam je pustio, molio sam, šetao, opet od vrata do prozora, od prozora do vrata i svađao se s Bogom. To su bili teški razgovori. Prigovarao sam Bogu, određivao sam mu, pa zar ne nosim ovaj maleni križić, s toliko radosti, s toliko ljubavi, a ko mi je dao tu radost? Ko mi je dao tu ljubav? Pa dao mi je Bog. Bog je sve nam dao. Tko smo mi da određujemo što nam Bog može dati, što nam ne može dati? Ali Bog je bio strpljiv. Mjesec dana ja sam molio, prigovarao, svađao se. U jednom trenutku vidio sam sliku jednog motora koja mi je 3-4 puta bljesnula pred očima. Nisam znao zašto. To je trajalo nekoliko dana i slika se ponavljala. Međutim, nekoliko dana poslije
Božjom milošću opet, nije to bilo moja zasluga. Ja sam dobio mir u srcu i počeo nekakav odgovor ljudski sebi davati i ispričavati se Bogu kako sam bio bezobrazan i moja obitelj i ja, ali ja najviše koliko sam prigovarao, jer evo, Bog nas je poštedio i boli koja bi bila u ljudskom smislu puno veća, to je bio moj nekakav odgovor, da bi to dijete bilo muško, sa 18-19 godina na motoru bi poginulo, što bi tek tada bilo, ovako ga nisam ni upoznao u ljudskom smislu. I taj odgovor me super zadovoljio i ja sam opet krenuo s Bogom, opet smo se izmirili, opet je sve krenulo kako je bilo i evo dolazimo do ove uskrsne noći o kojoj sam već rekao po jednom redoslijedu kako sam govorio da ne preskačem pa da ovaj vam ipak to približim kako je bilo. I sjedim na krevetu, minuta je bila negdje do pola noći. Kao sada, tišina, mir, uistinu, Kristov mir. U Kristu mi je bila sva milina. Osjetio sam ruku na ramenu. To nije bila umišljena ruka. Ruka koja me je dotaknula. Osjetio sam je jako. Nikada dotad nisam kleknuo pred taj svoj improvizirani mali oltarčić koji je tu bio, gdje su bile svete slike, gdje bih molio, čitao Bibliju, koji je bio mali radni stol. Sa tog kreveta krenuo sam dole kleknuti. To je prvi put da sam na takav način kleknuo moliti. Kleknuo sam i onu noć 99. kada sam doživio prvi susret sa Bogom. Ali ovo je bilo prvi put jedna molitva koja je bila dulja. Kleknuo sam, počeo sam moliti. Nisam ni znao što ću moliti, osjećao sam da trebam nešto početi moliti. Počeo sam, mislim, Otčenaš ili tako nešto. I onda u jednom trenutku sam počeo moliti Aleluja. Ne znam ni zašto. Molio sam i tada sam prvi i jedini put dobio dar molitve u jezicima. Ja pojma nisam imao što je to. Nikad ga više nisam dobio. To je toliko bio intenzivan dar te molitve u jezicima da sam ja bio svjestan da moja usta nisu malo ona. Ona su bila kao od plastelina. Ona su išla lijevo, desno, ovamo, tamo. Ja sam to sve vidio što se događa i prepuštajući se u potpunome kao dijete u Božje ruke slijedili su milosni trenuci koji su obilježavali i ne samo tu noć, obilježavali naše živote. Doživio sam nešto što je bilo prelijepo. Tu noć mi je Bog dao prigodu vidjeti i dio rajskoga svjetla i paklene tame. Tu noć je bila posebna noć. Upravo uskrsna noć, u 12 sati se to događalo. I evo, ja sam u prvim trenucima bio neizmjerno radostan kada sam vidio to što je bilo prelijepo, što je dio toga raja bilo o kojem sam govorio, ali poslije, kada sam vidio ono što je bilo suprotno, paklenu tamu, toliko sam plakao, toliko sam ridao, toliko je bilo suza na tom stolu kraj kojeg sam klečao, to je bilo vlažno i ja sam mislio da ujutru kada nas budu otlučali, sutra je bila nedjelja, u 9 sati je bilo otlučavanje, da će ljudi iz susjednih soba reći mi da su me čuli koliko sam ridao, koliko sam plakao, međutim nitko ništa nije rekao. Ja sam plakao nad onim što sam vidio. Poslije toga opet se sve to vratilo. Ja sam bio u posebnom stanju. Tek u 9 sati kad su se vrata otvorila, kada je stražar otključavao, tada znam da se moje tijelo i moj duh su se spojili. To je bilo od 12 sati do 9 sati. U posebnom sam stanju bio. Da bilo što drugo vam kažem, ne mogu vam reći. Ono što je bilo intimnije, ja sam na jednu dvije stranice to napisao, što je bilo živo tada. U jednom od rokovnika to stoji. To je bilo tu noć. I što slijedi
što slijedi iza te noći. Slijedi prva pričest naše srednjeg djeteta Marije 2001. u svibnju i nakon svete pričesti koja je bila u našoj župi Svetog Josipa na Trešnjevci, otišlo se jedini put i nikada više proslaviti u restoran poslije toga. I što se događa? Malena Elizabeta, koja je tada imala 6 godina, rođena je u toj Franjevačkoj bolnici u Novoj Biloj 95. godine, ona je istrčala iz restorana na Jurunu i odletila pod motor. I u tom trenutku motor je odnio od ovoga dijela dole do Slepočnice i kožu i meso, ostala je samo kost. Ostala je samo kost, tako je supruga nosila do bolnice, do Svetog Duha, tu je bio kirurg Zilar, bili su naši kumovi Pašalići, bili su tu mnogi ljudi. Uglavnom, sve je dobro završilo, ona danas ima malo obilježje koje podsjeća na to sve što se dogodilo, naša ljubimica Elizabeta, ali evo, mene nitko ne može razuvjeriti da ono što se događalo, one svađe sa svemogućim Bogom, nije bilo u pitanju dijete koje bi imalo 18-19 godina. Bog je i ono što ima upisano u dlanove, može izmijeniti. Može izmijeniti, Bogu je sve moguće. Pa evo, ja duboko vjerujem, imam pravo tako vjerovati, da je to moje razmišljanje. Evo koji je to bio Božji dar, a mi ljudi smo slijepi. Ne vidimo, znači želimo odmah, želimo nešto, da nam Bog u tom trenutku da i odgovore. A evo, daje nam nekada ničim zasluženo, evo da nam samo pokaže koliko smo slijepi, koliko smo bezobrazni, koliko smo Bogu nezahvalni. Evo tada, poslije toga, u istoj godini bio je završni susret sa živim Bogom. On je bio poseban i svaki od ova tri na svoj način bi ga izdvojio. Ali ovaj koji se dogodio na subotu, na nedjelju, prvu adventa 2001. godine, bio opet poseban i on je obilježio naš život. I zato sam posebno poslije te noći, prije sam bio posvećen Bezgrešnom srcu Marijinu, preko tog Bezgrešnog srca Marijinog, Blažene Djevice Marije, došao sam do Presvetog srca Isusova i evo, to je nešto bilo najljepše. A što se dogodilo opet u pola noći, ruka me je opet dotaknula po ramenu, opet sam išao kleknuti, ali sada sam već otprilike znao da nešto slijedi. Pojma nisam imao, ali sam sa jednom sigurnošću, prepuštajući se u Božje ruke, samo sam čekao, molio sam u tišini i počele su određene vibracije koje nisam ništa ih razumijevao. Počelo je nešto što je na nešto sličilo, ali nisam ništa mogao osjetiti. U jednom trenutku, poslije nekih 30-ak, 40 sekundi, koliko je to trajalo, događa se nešto prelijepo, što u ljudskom smislu nikada ne bi mogli zamisliti da je moguće. Znači, počinjete nešto osjećati što ste nekada, ni ne sjećajući se, kao proplamsaj osjetili boraveći u majčinoj utrobi, kako majčino srce kuca. To ne možete ni znati. To u srcu vam ostaje. Ne možete se toga sjetiti. Ali u tom trenutku počinju otkucaji ravnomjerni srca. Ja počinjem doticati i gledati da u tom trenutku ono što mi se činilo u prvim trenucima kao šuma,
kada sam gledao one vibracije, nešto kao neku šumu sam primjećivao, kao nešto crveno, ono sve postaje razgovjetnije, jasnije i ja počinjem to doticati. Postaju to stjenke jednoga velikoga srca koje je bilo veće i od tog zatvora u kojem sam boravio, koje je bilo veće od najvećega što se može zamisliti, koje je bilo najsigurnije mjesto u kojem se osjećate kao jednoj njihaljci, kao dijete u kojem se ljuljate, iz koje nikada ne bi izašli, u kojoj vam je tako lijepo, u kojoj se tako prelijepo osjećate i to srce samo kuca i želite da vječno kuca. Tako je prelijepo bilo. Počinjem očima svojim razaznavati i kapilare i sve te dijelove srca koje sam mogao doticati i to traje u ljudskom smislu ne dugo, ali toliko je bilo dugo da je to bio proplaca vječnosti. I evo poslije toga kada sam došao, opet se vratio Božjom milošću, od tada to su bili trenuci koji u svim daljnjim situacijama, kada mi je bilo teško, kada nešto se dogodi u životu, Bog me podsjeti samo na to. Pa što sam ti darovao? Jel imaš pravo još nešto reći? Što sam ti darovao? Kada sam to doživio, onda nemaš pravo više ništa. Možeš samo reći, pa Bože, Bože, svemogući Bože, najmili nebeski Oče, premili gospodine Isuse Kriste, duše sveti, samo hvala. Izricati svaki tren. Hvala. A sve ono što se događalo, što se događalo poslije toga i oko toga, nije vrijedno spomena. Bile su ove nevolje o kojima je danas govoreno, koje su pokušale razdijeliti nas od te ljubavi Božije, od ljubavi Kristove. Ali rečeno je, tko nas može razdijeliti? Ne može nas nitko, nikakva nevolja. Emisija Agape u programu Radio Postaje Mir Međugorje ide dalje. Sada ćemo čuti jednu pjesmu, potom ćemo nastaviti slušati svjedočanstvo Darija Kordića, a potom i njegove supruge Venere. Ostanite i dalje uz naš program. Gospodine, ti si pastir moj, ni u čem ja ne oskudjevam, na poljanama zeleni ti mi daješ odmora. Na vrutke me tiha ne vodiš i krijepiš dušu moju, stazama pravim ti me upravljaš radi imena svojega. I dolinom smrti proći, zla se ja ne bojim, jer ti si sa mnom, oče moj. Da mi je i dolinom smrti proći, zla se ja ne bojim, jer ti si sa mnom, oče, tvoj štar i palica tvoja. Trpe su predavno prostireš pred oči ljudima svi, ulje mi glavu mažeš, čaša se moja preljeva. Dobrota i milost pratit će mene sve dane života moga, u tvome ću domu prebivati kroz dane mnoge. Da mi je i dolinom smrti proći, zla se ja ne bojim,
jer ti si sa mnom, Oče, Oče, Oče moj. Da mi je i dolinom smrti proći, zla se ja ne bojim, jer ti si sa mnom, Oče, Oče, Oče moj. Poštovani slušatelji, ovo je program Radio Postaje Mir Međugorje, emisija Agape je u tijeku. Slušamo svjedočanstvo Darija Kordića, koji je prošao pritvor i zatvor u Hagu, potom u Gracu u Austriji. Svjedoči sada svoje iskustvo, nadasve vjeru, ljubav i plemenitost. Govorio je ovo u crkvi Gospe Remetske u Zagrebu. Poslušajmo dalje što nam je govorio u svom svjedočanstvu. Slijedile su mnoge okolnosti koje opet Bog pripuštao i neprijateljima i onima koji nisu bili dobronamjerni da odrade dio prljavih poslova, i to je trebalo se dogoditi da bi se pročišćavali i ja i moja obitelj, moja supruga, ja posebno. I evo, ja sam poslije ovoga svega toliko zahvalan i onim ljudima koji su neznajući, želeći nam učiniti loše, učinili najveće dobro. Bog onima koji ga ljube sve okreće na dobro. Ja sam im zahvalan, ja ih blagoslivam danas. Jer da oni nisu tako činili, ne bi se ostvarivao Božji plan. Ali ostvarivao se Božji plan jer je Bog tako želio i Bog je tako htio. Evo kažem, bilo je tu mnogih stvari i izdaja unutar svoga naroda i doživljavanja da ti ljudi koji su iz vrha vlasti ovdje u Zagrebu ili negdje drugdje, koji rade na tome da prođete što gore, da vam ukinu plaćanje obrane, da ne možete se braniti, da vam ukinu pomoć obitelji, da vam ne dopuštaju
supruzi i djeci da vas obiđu, ali sve je to, sve se to trebalo dogoditi. Sve se to trebalo dogoditi. To je sada nešto što je prošlost. I evo da nema nekih svjedočanstava, čovjek se toga ne bi ni prisjetio. Nije ostalo zabilježeno u srcu, jer to je tako daleka prošlost kao da se nikada nije događalo. Ali evo, s vremena na vrijeme i nje se prisjetimo. Ono što bih isto posebno istaknuo, da zaokružim te susrete sa živim Bogom, bio je još jedan, ali on je bio na određen način drugačiji. Opet je bio susret sa živim Bogom, ali u liku Svetoga Oca Pape Ivana Pavla II. Kada je proglašen blaženim Ivan Merz 22.6.2003. godine u Banja Luci, noć poslije toga, uošnica Svetog Ive, posebno se moja obitelj i ja molili smo se, i opet u 3 sata na 24. na Svetoga Ivu, opet sam se probudio, bio sam apsolutno budan i svega se dobro sjećam. Vidio sam Svetoga Oca, bio je toliko živ, negdje iznad Veprica, iznad svetišta Blažene Djevice Marije kod Makarske, bio je visok kao Biokovo. Pružio je ruku, ja sam bio mali kao miš i on je rekao, pođi za mnom. Ponovio je to nekoliko puta, ja sam malenu ručicu svoju uzvratio. Nisam ni bio svjestan da je to još bio jedan kamenčić u ozbiljenju duhovnog poziva, onoga o kojem sam govorio od travnja 1999. godine. Međutim, mi smo to davali na svoj način odgovore. Molili smo se i supruga i ja da netko od naše djece krene putem svećeništva ili časnih sestara. Pa onda kad smo to uviđali da to baš ne ide, prebacivali smo neka bude Božja volja. Međutim, kako su godine prolazile, ja sam se očito otimao od toga, praveći opet nekakve svoje planove o povratku u politiku, u biznis, bez obzira na ovo sve što sam doživio, opet treba se od nečega živjeti, pa kako, šta, kad će se završiti sa zatvorom i tako dalje. I pomalo ovo sve što sam govorio, to je stajalo tu, ja sam ga osjećao, ali nisam ozbiljno tom, nije bilo još milosti, nisam tome prilazio na pravi način. Do negdje 2008-2009. godine, to je bilo već poodmaklo vrijeme, već sam prešao u Graz, prešao sam u veliku tu sobu o kojoj sam rekao sa 7 ljudi, tu su bili drugi uvjeti. U tih 8 godina prošlo je kroz moju sobu 91 zatvorenik sa svih kontinenata, svih vjera. To su bili posebni trenuci u kojima, pogotovo dane vikenda, ste od 11:30 prije podne zaključani do 7 sati sa tom još sedmoricom ljudi u toj sobi i nema ništa, tako ni petak, ni subota, nedjelja. Radnim danima idete na posao. Radio sam u vešeraju na glačanju zatvoreničkih košulja. To je bilo preko dana i to je sve se obavio aktivnosti do 2:30 i u radnom danu u 14:30 se opet zaključavaju. I kažem, u tom dijelu svoga uzništva, kada sam došao u Graz, bio jedan svećenik koji me obilazio, jedan fratar hercegovački, Frašimo Noreć, koji je već skoro 50 godina u Fronleitenu u Austriji. I on me obilazio kao duhovnik i njemu sam prvi put iznio ovo o čemu sam govorio, o duhovnom pozivu. Nikome nikad nisam iznio, osim supruzi. Tada sam njemu rekao negdje krajem 2008. početkom 2009. Frašimune, ja osjećam duhovni poziv, radi se o meni. Iznio sam mu sve što se događalo, što je sve Bog činio, čudesna djela u našim životima. Iznio sam mu, rekao, Frašimune, hoće li biti kasno, ukoliko budem ležao, tada sam još nije znao, mislio sam da ću možda i svih 25 godina morati
ležati, imat ću 62 godine, hoće li to biti kasno da krenem tim putom? Frašimun mi je, sjećam se dobro, rekao: Dario, budi strpljiv, osluškuj Božji glas, Bog će ti sve reći, nemoj žuriti. I stvarno, bilo je tako. Prolazile su još godina za godinom, godina za godinom. Sjećam se i na polovici moje kazne, to je bilo u proljeće 2010. godine. Tada sam čitao dnevničke zapise Svete Faustine Kowalske. To isto bilo posebno vrijeme. Obitelj i prijatelji su se pomalo nadali tom nekakvom čudesnom zahvatu da ću ja izaći. Ja nisam imao nikakve osjećaje, samo znam da tog dana kada je stizao odgovor iz Haga, čitao sam jednu stranicu u kojoj je premili gospodin govorio svojoj miloj kćerci Svetoj Faustini i rekao je ovim otprilike riječima: Mila moja, nešto najsvetije što može biti je kada surađujete sa Božjom voljom, pa kakva god ona bila. Nakon te pročitanih riječi stiže mi odgovor iz Haga koji je bio negativan da ostajem i dalje u zatvoru. To je bilo poslije 12,5 godina. Znao sam da je Božja volja. Bio sam radostan. Kao što sam bio radostan, ne u ljudskom smislu, ne možete biti radosni. Radostan sam bio i 2001. godine kada sam dobio 25 godina. To je ona slika kada u hrvatskom odijelu iz Trogira, kada se u trenutku kad mi izriču, ja se smijem. Smijem se s Kristovom radošću. Kristovom radošću jer znam da je Bog sa mnom. Tada sam se smijao. Smijao sam se zato jer sam osjećao Božju ljubav. Moji odvjetnici su bili tužni, obitelj je bila tužna. 2004. godine kada mi se potvrđivala kazna, sjećam se dobro i tada, jednog detalja evo, kojeg sam rijetko spominjao, ulazim u sudnicu, u sobi, čekamo jednoj prije toga, molim se sa krunicom i osjećam da bi kazna mogla otići nekih 2-3 godine dolje, jer su bile nekakve naznake, imali smo nekakve svjedoke, ovo ono, ali ja sam u tom trenutku jedini put zavapio Međugorskoj Gospi nešto što je intima, a evo podijelit ću je s vama. Tada sam zamolio blaženu djevicu Mariju, ako je predviđeno da moja kazna te 2-3 godine ode, da mi usliši da kazna ostane 25 godina. Molio sam je tada. Molio sam je tada pred ulazak u sudnicu. Molio sam jer nisam želio mrviti sa tog stola. Sa tog stola svjetskih moćnika. Nisam želio te 2, 3, 5 godina. Nije bitno koliko budu. I uistinu dogodilo se čudo. Ja sam ušao u sudnicu. Sudac je čitao da 33% se dijela od tih mojih 21 točke. 7 ih je skinuo. Po logici stvari nema šanse da ostane kazna ista. Kazna je ostala ista. Bog mi uslišio, Gospa je uslišila. Molio sam je i ona je uslišila. Ja sam joj neizmjerno zahvalan, jer i dalje trebao se ostvariti Božji plan. Bilo je puno još stvari koje sam trebao doživjeti, koje su se trebale dogoditi. I evo događale su se kako se primicalo razdoblje u kojem sam postojala mogućnost izaći vani. Ja sam dobio prigodu otići na jedno hodočašće, to je bilo na jedno 10-15 dana prije prošlog ljeta, prije što ću doći u Hrvatsku, nisam znao da idem doma, išao sam sa još nekoliko zatvorenika, s pratnjom policije, s lisicama, išli smo na hodočašće Gospi u Marijacel. To su nam bili omogućili oni koji imaju nekakve izglede da će možda ići doma, da idemo tamo. I u dolasku do Gospe u Marijacel, ja sam svratio sa tim zatvorenicima i pratnjom i sa jednim divnim vjeroučiteljom Jozefom Ridlom u jedan samostan, jednu divnu crkvu Gospe od Neuberga. To je nešto velebno, jedna crkva. To je jedan samostan koji je cistercitima pripadao i gdje smo ušli i boravili smo
boravili smo u crkvi i ušli smo u jednu blagovoljnicu. Tu je bilo nekoliko stotina slika. I gledajte, događa se nešto što je bilo čudesno. Ja idem prema jednoj slici, ne znam zašto. Idem prema njoj, na njoj je Sveti Bernar uranjen u molitvu, kleči ispod raspela, ispod raspetoga Krista. Evo danas korizma je raspeti Krist. I što vidim? Vidim njega sa svojom glavom i Krista koji se spajaju. Tu mi je prvi put Bog dao potpuni odgovor onog životnog mota kojeg sam živio od prvih godina kada me hranio majčnim mlijekom, kada sam pročitao prvi put rečenicu Svetog Pavla koja je bila moj životni moto: živim, ali ne živim ja, nego živi Krist u meni. Ja nisam do tada znao što ta rečenica istinski znači. Tada kada sam vidio Svetog Bernara i Krista kako su spojeni, onda sam dobio potpuni odgovor. I evo, Bogu dragome hvala što sam mogao živjeti na takav način u tom vremenu uzništva, što je tolika neizmjena Božja milost se izlila. I evo, sve poslije što je slijedilo je realiziranje onoga što se događalo u ovim čudesnim susretima sa živim Bogom. Ja sam se vratio uz sve ono što sam mogao činiti, izabrao sam ono što je jedino bilo moguće i na što me Bog zvao. Upisao sam Katolički bogoslovni fakultet, studiram teologiju, idem putem, ako Bog da, trajnog džakonata, dokle god Bog bude htio, i evo, neka se Bog samo proslavi. Kada bi to nekome pričao prije 20 godina, kada sam bio u svijetu politike, kada sam bio u svijetu domovinskog rata, kada je moje srce plantjelo, kada je gorjelo za ovu domovinu, zemaljsku Hrvatsku, i dalje ljubim, ali ljubim najviše nebesko. Ljubim Krista. U njega sam zaljubljen. Zaljubljen sam u nebesku domovinu. I evo, sretan sam da sam mogao dio toga podijeliti s vama. Evo, da ne bih više ja puno pričao, ipak puno toga ima i moja supruga reći, a ona je ono što se nije vidjelo. Ja sam ipak bio pod svjetlima pozornice. Ona je nosila ne 99,9% tog malenog križića kojeg smo s ljubavlju i radošću, koji nam je Bog dao tu milost nositi. Ona je nosila sve. Ona je bila majka, ona je bila supruga, ona je bila odgojiteljica djece, ona se borila i uz godna i nezgodna vremena, i pljuvana i nepljuvana, i voljena i nevoljena, i uistinu, evo, s Kristom je nosila to sve i hvala joj još jednom. Ja sam najsretniji muž da sam ničim zasluženo mogao dobiti takav Božji dar, takvu predivnu suprugu. I evo, što reći, Bogu dragome hvala na svemu, hvala ti svemogući Bože, hvala još jednom, hvala vama, hvala, neka vam Bog blagoslovi vaše obitelji i našu najljubljeniju Hrvatsku. Poštovani slušatelji, ovo je program Radio Postaje Mir Međugorje i emisija Agape. Čuli smo što nam je rekao i svjedočio Dario Kordić, a sada ćemo poslušati njegovu suprugu Veneru, koja je također proživljavala na svoj način tegobe i traume, osobito one koje se tiču Dariovoga zarobljeništva, ali i obitelji i života s djecom. Poslušajmo. Hvala Isus i Marija. Ja sam Venera Kordić, inače supruga haškog uznika, ali više nije uznik. Ja ću navesti samo nekoliko konkretnih sličica iz našeg života, kako je Gospodin, kako danas reče psalmist, rekao: zazva ga i usliša me. I ova današnja, u današnjem evanđelju Matej 7.7, ta rečenica, o toj sam rečenici puno puta razmišljala, često razmišljala sam o njoj. Ištite i dobit ćete, tražite i naći ćete.
Šta to znači Isusa? Kao šta ištem? Pa evo ištem, tražim, molim. Ali poslije kada prođe neko vrijeme, u biti vidite da je uvijek tu bio Gospodin, da je uvijek bio s vama, da je uvijek čuo nešto, ali je u njegovo vrijeme kada će on ispuniti neke za vaše zamolbe. Konkretno negdje do 91. godine, do Domovinskog rata, mi smo živjeli normalno, išli smo u crkvu, molili se, dobili djecu, imali jedan ugodan život bez nekakvih većih problema. Nismo imali nekih posebnih zahtjeva, živjeli lijepo i onda se događa Domovinski rat. U Domovinskom ratu isto prolazimo jednu kalvariju, molimo se cijelo vrijeme rata, vidimo da je Gospodin tu, nekako osjećamo u srcu da je Gospodin tu, ali prije nego što je počeo sam Domovinski rat, ja sam tada ostala trudna sa svojom kćeri Marijom srednjom i prvi put smo išli u Međugorje. Mada sam ja tad do tog smatrao Međugorje, ono, pa dobro, možda je, možda nije. I išli smo iz Promajne, bili smo na moru, išli smo iz Promajne i dok smo došli do Međugorja, nama je, imali smo tad novi Renault 4, 100 puta je taj auto stao. Krene, stane. Tako da smo mi na kraju zakasnili na misu. A kad smo došli pred samu crkvu, to je... Tad bio, nije bilo nekakvih ni trgovina, ni ništa. Naš sin Vladimir se tad ispovraćao i mi smo tako ispovraćani išli na misu. I ja sam tad prvi put, do tada ja nisam znala moliti krunicu. Ja sam viđala da žene mole krunicu. U mojoj kući se moj tata uvijek govorio ne treba previše ni dodijavati, nego svaki dan očena zdravo Mariju i ajde za poslom. Ne treba Bogu previše ni dodijavati, šta sad ćete tu... I nego svaki dan ustrajno zazovite Isusa i krenite. I inače sam ja iz takve obitelji gdje su uvijek tako te prispodobe jako značajne bile u našim životima, pa je moja baka recimo znala meni reći kad izađeš iz kuće, prekriž se, reci u ime Oca i Sina i Duha i Svetog, amen, izađi vani i ništa ti nitko ne može. I ja sam to doista mislila, ona je znala reći da čuske s neba padaju, ne mogu ti ništa naštiti, čuske to sjekire. Ja sam to doista dugo u svom dijelu, ništa od meni se ne može dogoditi kad ja kažem Isuse kreni sa mnom u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. I ja sam tad bila trudna sa svojom kćerkom kad sam došla u Međugorje i vidim žene mole krunicu. Ja sam mislila do tada da oni žene koje mole krunicu drže krunicu u ruci, one ne znaju brojati. Pa zato drže krunicu, da znaju do koje su došle. I onda vidim u Međugorju, svi mole, svi drže krunicu, Gospa drži krunicu, kod nas je više bio Sveti Anto, pa središte, nego Gospa. I onda sam tad klekla pred kip Gospin i rekla sam, Gospe, ovo dijete što nosim, nek bude tebi, ja ti ga prikazujem, jer se kod Vladimira već vidjele naznake da će biti onak malo nemiran. I ja sam tu, i što je značajno, svim mladim majkama koje su trudne, je značajno da i starijim da prikažemo i svoju djecu i svoju unučad, da uvijek prikažemo našoj Gospi. I rekla sam da ću, nisam znala kako ću dati ime, ako bude djevojčica, dat ćemo ime Marija. Moja Marija se rodi 19.3. na Svetog Josipa, svi mi govori što nisam dala Josipa, ali sam ja znala zbog čega trebam ispuniti zavjet i dam joj ime Marija. Ona je nakon 2 mjeseca utvrđena da ima kraću nogu 2 cm, da ima i šašenje kukova. Međutim, mi smo u Srednjoj Bosni, ne možemo nigdje krenuti, nigdje otići, znači ne možemo ni na koji način djelovati nešto medicinski. Ja sam u svojoj kući, u svojoj djevojačkoj sobi imala jednu sliku Gospe u plavi, ja sam rekao, Gospe ti vodi. Ja ne znam šta to treba biti, liječnik se na mene izvikao, rekao je da nikad to dijete neće normalno hodati. Ja sam rekao, Gospe ti vodi. I Dario dolazi i kaže da je pronađen jedan put preko Vran planine da možemo otići u Split i u Split smo došli i on je mene ostavio s djetetom u bolnici i rekao da nazovem jedan broj, da će javiti jedan liječnik i da će me primiti i tako, a on se mora natrag vratiti u Srednju Bosnu. Ali to je vrijeme okruženja, vrijeme rata, nemate telefona, nemate ništa. I ja sam otišla na govornicu onako s djetetom, pa nazvala ta... Nema. Taj liječnik uopće ne postoji. I ja sam pomislila, ja ću onog Darija ubiti.
ostavio me samu s djetetom u bolnici u Firulama, nigdje nikoga ne znam. Užas, nemam novaca, stojim sama na hodniku. Ja prvo sam bila ljuta, a onda sam rekla, Gospe draga, pomozi mi. To je ono kad očajno zovete, kad nemate više nijedno drugo rješenje. I u tom trenutku je mene netko po ramenu. Venera, otkud ti? Uglavnom to je bila naša kuma, jedna krizmena, moje sestre krizmena kuma, koja je došla iz Zenice dan prije. I evo to je tako, kada zovete Gospu, Gospa uvijek nađe rješenje. I sa svojom kćeri sam tu bila u toj bolnici, bila je na ekstenziji. Sve i doktor su joj dali remenčiće, napravili su joj to sve, išli smo natrag kući, došli smo, ponovo sam se vratila jer je gore ostao i Vladimir u srednju Bosnu, skinemo remenčiće njoj, pošto sam ja željela da ona, onako kako mi je liječnik rekao, da nikako ne skidamo remenčiće osim kad je kupam. Ja tako nisam ni skidala. Kad smo na kraj skinuli remenčiće, njoj su bile ukočene noge. Nismo im mogli ispraviti. I onda vježba, opet Bož, i uglavnom, kad je sve to prošlo, bilo je granatiranje, moja šogorica je trčala, nosila je Mariju u sklonište i pala je s njom i slomila je tu nogu gdje je budnu kost gdje je bila, koja je bila kraća, koja je bila problematična. E tad sam doista onak rekla, pa Bože dragi, stvarno, šta sad? Mnogi ljudi ostaju bez glava, šta sad radi. I uglavnom, na kraju njoj pogrešno srasla kost, mimo kost. I tada smo nazvali jednog liječnika, međutim, to je sve bio u Božjem planu, jer upravo ta srastanje je omogućilo da se produlji noga i tako da je na kraju danas Marija normalno hoda i nema nikakvih problema i sve je, evo, i dobro. Sve je dobro na kraju završilo. I drugi put kad sam istinski zazvala Gospodina, svaki dan sam ja njega zazivala, svaki dan sam ja bila u crkvi, plakala je, vezano za moga sina Vladimira. On je inače odrastao tako u takvim uvjetima, okružen okolinom, svaki dan izlaze novine, svaki dan natpisi, tata zločinac, ubojica, i vjerojatno kod njega je se to javljala jedan bunt prema svemu, prema nama možda i tako. I ovo vezano za ljubav, kako ljubav pobjeđuje. I tako je on je rastao i ja sam odjednom u jednom trenutku primijetila da on je totalni buntovnik, da on više uopće poslije krizme više nije išao u crkvu. Mi smo se molili za njega, angažirala sam sve svoje prijatelje na poslu, sve časnije, svi smo se molili, ali nikakvog pomaka. On, ništa se ne događa, on sve gori, bježi iz škole, odlazi, dolazi, radi šta hoće. Uglavnom su to nekakve borbe sa njim stalne. I na kraju sam ja otišla opet u Međugorje i ispovijedala sam se i tako sam ispričala svećeniku vezano za Vladimira, što se sve događa, da on odlazi, da ne dolazi po nekoliko dana, ode u školu, a završi u Rimu i tako. I ja sam, onda je on meni rekao, ništa se ne bojte, bit će sve to dobro. Ja mislim u sebi, pa nije on mene dobro razumio, to je bio jedan stariji svećenik. Ja njemu opet objasnim, ali vi nemate pojma, oče šta, ništa se vi ne bojte. Ne može on skočiti iz osnovne škole kao na fakultet, nego mora doći njegovo radno vrijeme. Pa mislim u sebi, šta taj čovjek priča? Pa kako, pa mora mi dati neko rješenje. On je, samo se vi za njega molite i nemojte, kaže, više njemu govoriti o Bogu, nego govorite Bogu o njemu. I tako sam ja, ipak mi je to ostalo u srcu i svaki dan sam dolazila, išla sam često na Sveti Duh, gore u kapelicu i molila i pričala sa Isusom, pisala mu pisma, čitala Svetog Augustina, Svetu Moniku, molila Svetu Moniku da se zagovara, nek samo da ga vrati Isusu, samo da se vrati Isusu. Ali ja sam u tom trenutku shvatila, u jednom trenutku sam shvatila da je u meni problem, da nije u njemu problem, da on nije ispunio moja očekivanja. I zato što nije ispunio moja očekivanja, ja sam njega agresivna bila prema njemu. Naprosto mi je išao na živce, ne uči, ne radi. Ja se ne mogu pohvaliti pred svojim prijateljima kako je on super, kako ima super dijete i tako. I taj jaz između mene i njega se veći i veći postajao.
ja sam sve bila agresivnija. Naprosto kad ga vidim, ja imam potrebu njega istući. Bez obzira napravio nešto ili ne. Ja kad sam u jednom trenutku spoznala, pa Bože moj, ja sam kriva. Pa zašto ja želim od tog djeteta? Ja sam onda počela moliti Isusa da mi da snagu da ga ja počnem ljubiti. Možda vam djeluje apsurdno, ali to je tako. Da Boga počnem ljubiti tako kakav jest, kakav ga je Bog meni dao. I ja sam svaki, ali to bilo teško, to je opet proces, moli, on odlazi, ide na te utakmice, vraća se, gledam utakmice, Dinamo sam se utakmica nagledala zbog tih Boysa više nego svih drugih serija na televiziji. I on naprosto više nema, totalno je na dnu dna. I onda u jednom trenutku on više ne odlazi nigdje, on samo leži, on je u potpuno depresiji, deblja se, ništa, molimo se svi, zavjetujemo, plačemo, ali ja sam stalno uvijek samo zazivala ime Isusovo, Isuse, molim te, dolazila pred Isusa i to je najznačajnije, doći pred svetohranište i reći Isusu sve i čekat kad je njegovo vrijeme da on to ispuni. I ja kad sam stvarno mislila da je totalno više nema nikakve šanse, počela sam stvarno moliti Bože, samo da moj Vladimir se tebi vrati. Ništa više, nek odmah umre, samo da se tebi vrati. Ništa više nije bilo značajno. Ni presude, ni osude, niko više. Samo mi je bila ta borba za dijete. I onda sam slušala na radiju, vozila sam tako i onda je bila jedna propovijed i to su sve Isusova djeca. Vi roditelji, vi, to su vama posuđeni. Ja sam bila šokirana. Ja sam sad još Isusovo dijete upropastila. Ja to nisam... Ja sam, Bože dragi, molim te. Ti, evo, ja nisam znala. Evo, ti poduzmi sve što ti možeš. I na jedan vrlo... I tako je to trajalo 10 godina. 10 godina sam molila, ali nisam nikad odustajala. Nikad od krunice nisam odustajala. I kad sam mogla, i kad sam se svađala, i kad nisam. I onda je gospodin, jednom smo bili na jednoj krizmi, moj Vladimir je bio s nama, došli smo u crkvu, nakon dugo godina je on došao u crkvu i bila je pričest i on je krenuo na pričest. Ja sam pomislila, pa Bože dragi, ide na pričest, ja znam koliko grijeha ima. Pa kamoli, šta još to ja ne znam. Ja sam htjela reći, nemoj Vladimir ići na pričest, ali nisam, rekao, Bože, ti znaš, on je u tvojoj kući. I on, Vladimir dolazi i ništa, pričestio se, vratio se natrag. I ja njega, kad smo se vraćali, ja nisam ništa htjela reći. Rekla sam, Bože, on je u tvojoj kući, ti znaš, ti možeš spriječiti ako hoćeš. I idemo natrag kući i on meni kaže, mama, znaš šta se dogodilo? Šta? Kaže on, ja sam zaboravio da postoji pričest. Kao, ja mislim, ljudi izlaze van. I kao, ja dođem, odjednom ispred mene svećenik, tijelo Kristovo. Kao, nisam mogao reći ne hvala, samo sam rekao, Bože, oprosti mi se moje grijehe. I onda je rekao, sutra me odmah vodi kada radi da se ispovjedim. I od tog trenutka počinje njegov rast, preobrazba, tad je naiđe na jednog svećenika kojemu i dan danas duhovnik vodi ga i tako. I evo, to je, do tada bi možda ja mislila da sam ja nešto poduzela. Ali ovako kad se prepustio sve, nema više šanse nikakve, onda Bog preuzma svake. Kažeš, Bože, sad ja stvarno više ne mogu. A to možeš zavapiti samo onda kad si na dnu dna, kad više ništa na tvojoj glavi, u tvojoj glavi se ne može smisliti. I treći, jedan moj teški trenutak je bio kad je bila presuda Darjeva. On je kliktao jer je imao uzlete, a ja... mi smo molili, mi smo krunice, organizirali molitvene dane, devetnice, jer ja sam često prije svih ovih događanja i obraćanja mislila, ja izmolim devetnicu i Bog će meni uslišati. Izmolim 13 očenaša, dobit ću 5. Tako da sam ja tebi, ti meni. I to je to. I nisam u biti shvaćala što znači to ljubav, da to gospodin iz čiste ljubav, ja sam bila najstariji sin. Sve po pravilu. Radila sam sve po pravilu, uvijek bila dobra, jer sam iz straha pred Bogom. Sve, nikad nisam ništa loše napravila i sad je Bog dužan meni napraviti to što ja njega zamolim. Ali se dogodi tako da te potpuno slomije da bi te mogao sastaviti u nešto još ljepše. Tako.
I ta presuda kad je izgovorio 25 godina, ja sam tad je bila, moja prijateljica Ksenija sa mnom, ja sam mislila da ću ja tad iz kože iskočiti. Jer nemoguće, toliko smo se molili, toliko smo vapili, toliko je krunica izmoljeno i sad odjednom ista potvrđena presuda. Tad je bio moj sin s mnom, da to je on poslije takav bio, ja da ništa nije razumijevao, njemu su s ruku znoj je kapao. On naprosto, njemu se, ne nisu znojne ruke, nego je kapao znoj, ali nije ni on plakao. I mi smo došli u hotel, ja sam samo jaukala, ja sam cijeli dan govorila, Bože, Bože, molim te, objasni mi, objasni mi, objasni mi, reci zašto, zašto, zašto. Samo sam to ponavljala, cijeli dan, kao da je Bog dužan meni nešto objašnjavati. I nisam ja dobivala nikakav odgovor, nisam mogla, samo sam jaukala, jaukala, hodala po sobi, ne glasno, ali sam jaukala, bila sam prebolna. I onda sam navečer usnula jedan san. Vidjela sam dva puta. Na tom dva puta, na jednom putu, jedan put je bio blatnjav, a drugi je bio lijep, poplačan. Na jednom putu, u tom blatnjavu sam bila ja i moja obitelj. Prepoznavala sam tako neke druge ljude, a na drugom putu isto neki ljudi su bili, išli su radosno, veseli i tako. I sad ja vidim sebe, vučem križ, pada mi križ, dižem križ. I onda u jednom trenutku Isus ispred mene, nisam ja njega vidjela očima, ali odjednom on ispred mene i kaže, odluči se sad, vidiš, ovi ljudi što idu popločanim putem, što su veseli, što su radosni, oni su nečega dobrog učinili za mene i ja im vraćam na zemlju. A vi koji idete po blatu, koji padate, koji imate problema, ja ću vama platiti na nebu. Ali ti sad odluči, želiš da ti platim na nebu ili na zemlju. Ja sam rekao, Isu, na nebu mi plati. I da je bilo strada, ne padne križ i tako. Eto, to je moj jedan od tih kapljica koje ti da Gospodin da te utješi u teškim trenucima. I naravno, ima tu još puno priča, a kao što svi vi sigurno imate puno svjedočanstva u svojim životima, kako se Bog proslavio, kako je Bog bio milosrdan, kako je u određenom trenutku vi ste osjećali mir i znali ste da je On tu, iako je bilo tako teška situacija da je nemoguće da imate mir. Poštovani slušatelji, stigli smo kroz ovo svjedočanstvo do kraja emisije Agape. Hvala Bogu za milost ljubavi koju nam je širio Dario Kordić i njegova supruga Venera. Neka im Bog podari snage, strpljenja u izazovima ovoga vremena, pa i onih optužbi koje se i danas mogu čuti. Mi molimo Gospodina za sve žrtve, ali molimo i one koji su te zločine počinili, da se sami jave, kako ne bi ljaga padala na one koji nisu izravno utjecali na bilo čije stradanje ili pogibelj. Istina se mora doznati, oni koji su krivci moraju biti procesuirani. To je valjda jasno, ali ne oni koji nisu krivci, nego oni koji su uistinu činili zlo. Neka nam Bog zato otvori srce i savjesti. Pa i ova će emisija možda nekima poslužiti da progovore o pravoj istini, a ne da živimo na matricama naklapanja i laži. Ovu emisiju za vas je uredio i pripremio fra Mario Knezović. Bog vas blagoslovio.